Ivanić Grad je odao počast prvom bosonogom biskupu Josipu Langu, postavljanjem spomenika u središnji park u neposrednoj blizini Ivanić-gradske župne crkve Svetog Petra Apostola, a izradio ga je akademski slikar Ivan Kujundžić. Kip je zapravo bio jedan proces od godinu dana, odnosno sama izvedba, od skice prvih zapravo fotografija koje sam dobio do realizacije točno godinu dana. Znači, koji je ovdje bio zapravo zadatak u tom skromnom, rekao bi, fundusu samih fotografija, odnosno fondu, treba napraviti čovjeka, ali što je puno važnije, onu njegovu duhovnost dočarati kroz skulpturu, odnosno i u skulpturi, u portretu, milost koju on imao u, rekao bi, svom sebedarju, malom čovjeku. I to je bila njegova sigurno unutarnja jedna borba, zato smo i negdje akcentirali tu i naglasak stavili na skrupulusu čovjeku, znači čovjeku koji se jako mučio sa tim koliko sebe daje i Bogu i Kristu, odnosno katoličkoj vjeri i hrvatskom svom narodu, što ne treba skrenuti nikad s uma. Kipar Kujundžić ostvario je još jedno djelo koje će u budućnosti sve građane i posjetitelje Ivanić Grada podsjećati na omiljenog zagrebačkog biskupa i dobrotvora, prvog bosonogog biskupa, kako ga naziva i oblikuje Kipar Kujundžić, napominjući da je poznati po toj velikoj gesti jer je siromahu, koji po snijegu nije imao obuću, izveo svoju i dao mu. Mogu reći prvenstveno u svoje osobno ime, ali u ime cijele gradske uprave, da mi je drago da smo završili ovaj projekt na kojem smo već radili nekoliko godina, a on je zapravo obuhvaćao dva naša biskupa iz Ivanić Grada, Posilovića i Langa, koji evo godinama iza nas nisu bili na primjeren način, rekao bih, valorizirana sa njihova vrijednost i njihov rad u vremenu u kojem su živjeli. Krenuli smo evo u tu realizaciju ta dva spomenika koji će označiti ta dva važna imena, dva biskupa u hijerarhiji katoličke crkve, koji su osim toga i svojim radom znači zaslužili veliko poštovanje, evo i čak su na putu da postanu i sveci, što je za nas jedan veliki, jedno veliko, rekao bi, jedna velika radost zapravo, i možemo biti ponosni kao građani Ivanić Grada da smo u svojoj povijesti imali ta dva čovjeka. Brončani spomenik biskupu Langu visok je oko 2 metra na postamentu visine 70 cm, a ističe se u stojećem položaju, šireći ruke i otvorenih dlanova.